Dobro jutro iz Vrbanje. Dakle, ono što je u vijestima već rečeno je to da je prestala potreba za kriznim stožerom, barem u onom fizičkom smislu kada je riječ o poplavnim područjima u Županji. Dakle, u Županji su povučeni svi oni šatori saniteta, državne uprave za zaštitu i sigurnost, vojske. Tamo je sada ostalo prazno parkiralište. A da li to znači da se stanje popravlja, reći će nam naš današnji gost, gospodin Kelić iz Vukovarsko-srijemske županije, na koji je zapravo i prešao dio ingerencije od kriznog stožera, je li tako? Tako je, dobro jutro prije svega svima. Veliki dio posla je prešao na nas. Naime, mi smo od prvog trenutka ovdje prisutni kao stožer za zaštitu i spašavanje Vukovarsko-srijemske županije. Jedan veliki dio posla smo radili onih prvih par dana. Državni stožer je došao, preuzeo je dio poslova, naravno veliki, i hvala im na tome, jer ogromne su štete bile, naravno ogromni troškovi. Sad kad se situacija stabilizirala, sanirala u dobroj mjeri, državni stožer je otišao i prebacio na nas veliki dio ponovo posla. Mi nastavljamo i dalje s onim aktivnostima koje smo imali do sada. Želimo da svoje aktivnosti pretvorimo u ono što nam je najbitnije, a to je da što prije saniramo. Što je najbitnije u ovom trenutku ljudima u poplavnom području? Najbitnije je sanirati stanje, dovesti ga u onu razinu koja je bitna za stanovništvo da se može vratiti svojim kućama. Kad kažem vratiti, prije svega skinuti barijere. Mi želimo do 1.7. da situacija bude pod kontrolom na način da ti ljudi bez barijera prolaze svojim kućama, da mogu dobiti pitku vodu, da mogu dobiti ono što im je bitno, da uvjete imaju prije svega i samu hranu na tome mjestu. Za sada se ne smije recimo jesti uopće u Gunji, u Račinovcima, Rajevom selu, a čim riješimo ono što nam je, kažem, u ovom trenutku najbitnije, a to je da omogućimo onaj minimum za jedan pristojan život ljudima u onome dijelu. Život znači rad, posao, da mogu sanirati one štete koje imaju kod sebe. Mi u ovome dijelu saniramo što možemo, ali onaj drugi dio gdje će Ministarstvo graditeljstva doći, to negdje od 1.7. treba krenuti. Stoka se polako već vraća, vidjeli smo. Tako je, stoka se vraća u ona mjesta gdje se voda pušta, znači pitka voda. Mi smo riješili pitanje Soljana, Vrbanje, Posavskih Podgajaca. Danas bi trebali dobiti peti uzorak za Strošnice. Nadamo se da će voda biti ispravna i da će biti puštena i u Strošnicima. Isto tako u Drenovcima radimo na tom pitanju i vjerujem da će u nekoliko dana biti tamo voda pitka i za ljude, naravno da i za životinje. Samim tim želimo vratiti stoku koju možemo na te prostore. Problem veliki će nam biti stoka koja je iz Gunje, Račinovaca i Rajevog sela, jer se tamo skoro neće pustiti, kažem skoro, to ne znači u nekoliko dana pustiti voda i stvoriti uvjeti da se stoka može vratiti. Tu ćemo tražiti neka nova rješenja. Kada smo na terenu sa ljudima u Gunji, u Rajevom selu, u Račinovcima, ono što se može primijetiti je oni su zapravo smješteni kod nekih obitelji što po otoku, u Vinkovcima, Županji. Oni govore, ne žele više ni tim ljudima biti naravno gosti, ne žele ni putovati svaki dan kako bi čistili svoje kuće i oni nažalost ostaju spavati već danas u svojim kućama kojima su ostali goli zidovi koji su vlažne, bez struje, bez vode. Kada će struja se pustiti u poplavna područja? Pa gledajte, mi na tome radimo i struja je već puštena. Naravno, nije u svaki objekat. Mi smo dogovorili, kao i državni stožer, dogovorili smo sa HEP-om da oni preuzmu na sebe ispitivanje instalacija. Oni su ispitali instalaciju u najvećoj mjeri, pogotovo, kažem, u ovim manjim selima. Ostala nam je Gunja koja je najveća i tamo se radi svaki objekat gdje se ispita struja, vidit će se da se može pustiti ili ne može. Ako je problem neki sa instalacijama, onda će se popraviti i struja se pušta. To nam je prioritet da bi čovjek uopće mogao funkcionirati u svome dvorištu. Prema tome, taj dio posla u nekoliko dana će biti u najvećoj mjeri gotov. On neće biti do kraja gotov. Tu će trebati još vremena, ali želimo da struja bude prisutna u mjestima, želimo da ljudi stvore minimum uvjeta u svojim objektima da se mogu vratiti. Ovo ste dobro kazali, negdje preko 8000 osoba je bilo evakuirano sa ovih prostora, veliki problem za ovu županiju, veliki problem za te ljude i prioritet je da se vrate što prije svojim kućama, možda ne u onom fizičkom smislu da on živi tamo, ali sigurno da boravi najveći dio dana u svojoj kući, pa onaj koji može minimum uvjeta stvoriti, da stvorimo taj minimum preko Ministarstva graditeljstva, da on može useliti unutra i da živi tu i popravlja ostali dio svojih objekata. Hvala vam puno na razgovoru, veliki posao činite, hvala vam i na tome. Mi se za drugo javljanje selimo u Drenovce, jedna lijepa zapravo gesta će se tamo dogoditi, isušivači zidova će doći i to će biti jedan događaj na koji ćemo popratiti. Vidimo se otprilike za jedno sat vremena iz Drenovaca. Dobro jutro, tako je, nalazim se u Drenovcima. Ovdje je počelo kišiti prije otprilike sat vremena. Mi se nalazimo ispred osnovne škole u Drenovcima gdje će se kroz otprilike sat i po vremena upriličiti jedna donacija. Naime, stići će za poplavna područja 34 isušivača zidova. Kako je donaciji riječ, dodatno će nam pojasniti naš današnji gost iz Hrvatskog crvenog križa, Ivan Usmijani. Ivane, riječ je o samoj donaciji.
Dakle, riječ je o donaciji tvrtke Hrgić koja donira 34 isušivača prostora. Između ostalog, Hrvatski crveni križ će dobiti 10 isušivača, a Hrvatski crveni križ već 10 godina u suradnji sa Njemačkim crvenim križem provodi aktivnosti isušivanja prostora u ovakvim i sličnim situacijama. Bitno je za reći da je ovo do sad najveća akcija koju smo imali, znači osim područja ovog županjskog, isušujemo je prostore i na području Hrvatske Kostajnice, Hrvatske Dubice, Požege, Slavonskog Broda. Ok, idemo malo i pojasniti o kakvom je stroju riječ. Ovdje ga vidimo, dečki ga mogu izvaditi van iz kombija. Dakle, na koji način se isušuju zidovi i kako će to pomoći da se ljudi vrate u svoje domove što prije? Dakle, princip rada je vrlo jednostavan. U jednu čistu prostoriju koja je naravno vlažna postavi se ovaj isušivač, on je na struju. Znači, sami princip je ventiliranja zraka kroz stroj i dolazi do kondenzacije i ta voda se skuplja u jednu posudu. Izlači se iz zidova, sa druge strane stroja čini mi se imamo, možemo vidjeti na koji način se to, evo. Znači, kroz ventilira se kroz ovu cijevu jednu posudu se kondenzira voda. Znači, proces isušivanja koji bi inače u normalnim uvjetima trebao 2 do 3 mjeseca, skrati se na nekakvih 5 do 7 dana. To je ovim ljudima u ovim područjima zapravo izuzetno bitno. On radi nekoliko dana kad se uključi, ali tako? Znači, on neprestano radi od 0 do 24 koliko je potrebno. Znači, ono trenutku kad se vidi da vlaga više ne izlazi iz zidova, stroj se gasi i isušivanje gotovo. I ubrzava se u biti povratak ljudi u svoje domove. Kako u Gunji i u ostalim poplavnim područjima još uvijek nema struje, na koji način će se ovaj stroj pokrenuti? Dakle, mi sada isušivače dijelimo po kućama koje su spremne, u kojoj je građevinska inspekcija rekla da su prikladne za život i u kojima je HEP pustio električnu energiju. Međutim, one druge kuće koje će trebati nekakve veće zahtjeve, on će kasnije doći na red i njima će se isto dati isušivač kad bude spremna za to. Jel? Ovaj stroj zna raditi po nekoliko dana, rekli smo. Ovaj stroj zna raditi po 15 dana u komadu. Ovisi koliko je vlažnost prostorija, toko će on raditi sve dok ne isuši. Jel? Puno ti hvala i hvala na razgovoru. Uistinu puno toga činite da se ovi ljudi vrate što prije u svoje domove. Toliko za ovo javljanje iz Drenovaca.